stigli smo do 9. kola treće nogometne Lige Zapad. Istarski predstavnici odigrali su 4 susreta s predstavnicima susjedne županije, a zabilježili smo i jedan istarski derbi. Mihajlo Bojlić donio je 3 boda Buježima u utakmici protiv Crikvenice, dok je istim rezultatom završio i dvoboj Kraljevice i Pazinke. Klub iz središta Istre tako je upisao 4. pobjedu u posljednjih 5 utakmica. A zato je lider upisao 1. poraz, labinski rudari bili su uspješni s minimalnih 1-0 pogotkom Paola Jurečića. Poker golova na svom terenu zabili su Medulinci u srazu sa Cresom, Golubić 2 puta Stojanović i 1 Kvaternik za 2. pobjedu u prvenstvu. Rovinjski Kanarinci u derbiju kola protiv Vinodola slavili su s 2-1, a spomenimo i kako su Rovinježi na poluvremenu gubili 1-0. Jedini remi bez golova u prvenstvu završio u Hreljinu između Naprijed i Pomorca, dok je Halubjan s visokih 5-3 ispratio sa svog terena ekipu Nehaja. Porazom Uljanika i pobjedom Rovinja razlika između ova dva kluba smanjila se na samo 1 bod. Momčad Vinodola porazom u ovom kolu je zadržala 3. mjesto sa 19 bodova, 3 više od 4. plasiranog Nehaja. Pazinka nastavlja s odličnim partijama, što im je donijelo 5. mjesto s bodom prednosti ispred Pomorca i Cresa. 11 bodova ima Halubjan, a 9 imaju Kraljevica, Naprijed i Buje. Medulin je na 12. poziciji, dok 6 bodova imaju pretposljednji Rudar i posljednja Crikvenica. Matković u ovom kolu nije zabio pogodak, pa je na prvom mjestu trenutno sa 7 golova. Slijede ga Buršić iz Vinodola, Dedić iz Halubjana te Tomac iz Nehaja, svaki sa po 6 golova. Zgoditak manje imaju Golubić iz Medulina te Simeunović iz Uljanika. Okruglo 10. kolo treće nogometne Lige Zapad ponudit će nam 2 međusobna istarska derbija. Tako će Uljanik na svom terenu ugostiti preporođeni Medulin, dok će Pazinka odlične partije pokušati nastaviti protiv probuđenog Rudara. Rovinci nakon teškog gostovanja i velike pobjede u Novom Vinodolskom ovog puta odlaze u Kostrenu kod Pomorca. Buježe također očekuje zahtjevna utakmica, slijedi gostovanje u Hreljinu kod NK Naprijed. U susjednoj županiji Nehaj će ugostiti 3. plasirani Vinodol, Halubjan putuje u Cres, dok će kolo zatvoriti Crikvenica i Kraljevica. Istarski nogometni klasik, 2 dobra stara imena ovog prvenstva ukrstila su svoje snage na labinskim zelenicama. Momčad Saše Kolića do ove utakmice upisala 8 pobjeda i slovila je za favorita u dvoboju, no domaći navijači vjerovali su u pozitivan šok izazvan promjenom trenera, kao i činjenicu da je Uljanik u zadnja 4 međusobna dvoboja pobjedio samo 1 put. U utakmicu su bolje ušli prvograditelji, nakon samo 4 minuta igre, Pajković je primio jednu loptu na 30 metara i krenuo prema golu, a uskoro i pucao brani Paolo Blažina. Iz gotovo iste situacije svoju sreću okušao i Luka Radonić, Blažina je još jednom siguran u ovakvoj situaciji. Nastavili su pritiskati gosti, lukavi pokušaj Simeunovića iz daljine završio je preko prečke, ostaje 0-0. I onda ključni trenutak utakmice. Malo glavometa na sredini terena, a Juričić u nastavku pokazuje koliko mu malo prostora treba da zatrese mrežu u prvi kut za 1-0. Mogli su zeleno-crni 10 minuta kasnije povećati vodstvo preko istog igrača, no ovog je puta spreman Karlo Jurak. Do kraja poluvremena upisali smo i 3. pokušaj Juričića u nizu, no lopta prolazi pored vratnice. Zanimljivu smo situaciju vidjeli u drugom dijelu, ubacivanje na Načinovića koji visoko skače i sudara se sa Jurakom. Tražio se ovdje izravan udarac 11 metara, no Mario Prpić samo odmahuje rukom. Do kraja utakmice Uljanik je mogao izjednačiti preko Žgombe nakon odlične lopte u prostor, no Blažina hvata i donosi svojoj ekipi 3 boda. Bio je to prvi poraz Uljanika koji i dalje drži prvu poziciju s koje će u iduće kolo napasti Medulince na svom terenu. Labinjani moraju krenuti u lov na nove bodove, a prilika za to bit će na gostovanju protiv Pazinke. Na Mutili su se u sklopu 9. kola treće nogometne Lige Zapad susreli domaći Medulin i gosti iz Cresa. Mi još uvijek pamtimo onu fantastičnu utakmicu iz prošle sezone kada je domaći na svom terenu prvo vodio, pa potom gubio, da bi na kraju u 86. minuti izjednačio za 2-2 upravo protiv istog protivnika. No ovog puta su Medulinci od starta krenuli ozbiljno i na kraju zasluženo slavili. Prvi je na susretu zaprijetio domaćin.
Bila je to jedna svijeća na rubu 16 metara koju je dobro primio Lekaj, oslobodio se čuvara i pucao ravno u Šuška. Igralo se potom šahovski većinom na sredini terena dobrih 20 minuta kada je sjevnula pol kontra žuto-crnih koji ubacuju u sredinu, a rukom u kaznenom prostoru igra igrač Cresa. Loptu je na bijelu točku namjestio Golubić i precizno pogodio za 1-0. Gosti su se potom uozbiljili i krenuli napadati, a taj se obruč sve više stezao oko domaćeg gola. U 39. minuti, nakon ubacivanja u kazneni prostor Medulina, Laganis efektno izbija, a Dedić efektno potom zabija za 1-1 i s tim se rezultatom otišlo na odmor. Drugi dio utakmice se krenuo oprezno s obje strane, sve dok gosti nisu napravili jedan neoprezan prekršaj u zoni udarca. Krizmanić se u ovoj situaciji ipak odlučio na ubacivanje, što se pokazalo odličnom odlukom jer je Stojanović bio na pravom mjestu i zabio za 2-1. Cres je potom krenuo napad i kreirao polu priliku 7 minuta kasnije, no udarac s glavom je završio iznad gola. Gosti mogu žaliti što nisu iskoristili ovaj ubačaj jer tko zna u kojem bi smjeru utakmica otišla. No zato su ubačaj iskoristili domaći igrači, Ađićeva lopta s očima pronašla je Stojanovića za njegov drugi gol na utakmici. A tek što su gosti krenuli iz centra, jedan njihov vezni igrač dodaje loptu za Kvaternika, zbog čega nije bilo zaleđa, a spomenuti igrač lako zabija pore Šuška za konačnih Medulin 4, Cres 1. Bila je to druga pobjeda Medulinaca što im je donijelo 12. mjesto na tablici. U idućem će kolu igrati susjedni derbi sa Uljanikom na Verudi, dok će Cres ovog puta ugostiti momčad Halubjana na svom terenu. Četvrta nogometna liga skupine Rijeka ponudila je lošu predstavu istarskih klubova, upisali smo tako samo 2 pobjede i 3 poraza. Umag je s pokerom golova prekinuo negativan niz od 3 uzastopna poraza, ovog puta pao je borac iz Bakra. Takve sreće nisu bile Banjole, koje su na gostovanju u dalekoj Novalji izgubile 3-2. No zato je Fontana slavila na Slatini, pobjedu osigurao Prolić u sudačkoj nadoknadi za konačnih 2-3. Fažanci su otišli na teško gostovanje kod favoriziranog Omišlja i izgubili 4-0, a niti Žmin nije uzeo bodove, bolje je bila momčad Gospića s 3-2. Spomenimo i kako Otočac nije uspio parirati Lokomotivi, a isti rezultat 3-0 završio je i u pobjedi Klane nad Lovranom. Omišalj nastavlja s odličnim partijama i sada ima 25 bodova u 9 utakmica, odnosno 6 više od drugoplasirane Lokomotive. 18 bodova imaju Novalja i Umag na trećem, odnosno četvrtom mjestu, potom slijede Banjole i Fontana sa 17 bodova na kontu. Otočac se nalazi na 7. mjestu, Draga na 8. dok je borac iz Bakra 9. momčad prvenstva. Klana i Gospić imaju 9 bodova, Žmin je skupio 7 na 12. poziciji, dok su posljednje 2 momčadi Mladost iz Fažane te Lovran. Vrh liste strelaca predvodi Šarbini iz Omišlja, a društvu mu pravi klupski kolega Pretenjača s jednim golom manje. Na trećem je mjestu Pičuljan iz Lokomotive, potom slijede 2 igrača Novalje, to su Čačić sa 8 te Župan sa 7 golova. U idućem kolu vidit ćemo zanimljive utakmice istarskih momčadi. Žmin će tako kao 12. momčad prvenstva ugostiti 14. Lovran, dok će Mladost kao 13. momčad ugostiti 11. plasirani Gospić. Slijede i 2 prijenosa uživo putem ovog YouTube kanala, to su utakmice Fontane protiv lidera iz Omišlja te dvoboj Panjola protiv Drage. Umag će na svom terenu također dočekati drugoplasiranu Lokomotivu koja mu bježi 1 bod, pa je ova utakmica s pravom uzela titulu derbija kola. Od ostalih susreta, borac će u Bakru igrati protiv Klane, dok će Otočac na svom terenu ugostiti momčad Novalje. Deveto kolo prve županijske nogometne lige donijelo je 5 pobjeda domaćina te 2 pobjede gostiju uz prosjek gotovo 4,5 gola po susretu. Potpičanci su na Dumbrovi ugostili nogometaše Velog Vrha i pobjedili s 3-0. Jedan gol zabio je Fezić, a Simić dodao 2. Atraktivan susret odigrali su Umarčani istoimeni nogometni klub i Ližnjanci, domaćin je poveo preko Birkića, Ljubas i Kontošić su izjednačili, dok su Radolović i Šnur postavili konačnih 4-2. Vrsar se na grabrima lako obračunao sa Montićem, 6 golova u mreži Crljenice za nova 3 boda Vrsara. Vodnjan je pod trenerskom palicom Zorana Peruška zaustavio lidera u novim bodovima, 3-0 završilo je u korist gostiju.
Još jednu zanimljivu utakmicu gledali smo u Savičenti, domaći Smoljanci Sloboda bili su s 3-1 uspješniji od Štinjana. A derbi u Dajli odlučio je Erik Bučić pogotkom u 54. minuti za minimalnih 1-0 protiv Iskre. Konačno, Rabac nije uspio zaprijetiti Mladosti iz Rujinskog Sela, završile 5:2 za domaćina. Istra iz Pule i dalje je vodeća momčad prvenstva s 20 bodova, odnosno jednim više od Dajle na drugom mjestu. Ližnjan je treća ekipa sa 18 bodova i bježi sa Vičentinima, Štinjancima i Vinežinima koji imaju 16 bodova. Vrsar je na 6. mjestu sa 15 bodova, jednim više od Marčane na 8. i Vunjana na 9. mjestu. Mladost iz Rovinjskog Sela je na 10. mjestu sa 13 bodova, dok je Potpičan na poziciji ispod sa 7 bodova. Posljednji tri momčadi su Rabac, Veli Vrh i Montić. Trešnjić i Štinjana i dalje drži prvu poziciju s 11 golova, a slijede ga Beriša, Mišan, Sić, Šnur i Urošević sa 6 pogodaka. 5 zgoditaka je zabilo 5 igrača. U idućem kolu najvišeg ranga županijskog natjecanja susreće se na Tivoliju domaći Veli Vrh protiv Rabca. Iskra će nakon poraza od Dajle dočekati Mladost iz Rovinjskog Sela, dok će upravo Dajla otići na teško gostovanje protiv Štinjana na Fortinu. Može li Vodnjan nakon fantastične izvedbe protiv Istre iz Pule isto ponoviti i protiv Smoljanci Sloboda? Lider prvenstva će nakon poraza tako otići u Vrsar, dok će još jedan poraženi klub iz prošlog kola, NK Ližnjan, dočekati posljednju momčad prvenstva iz Montića. Konačno, Potpičan još jednom igra na Dumbrovi, ovog puta dolazi Jaka Marčana. U sklopu 9. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja na Dumbrovi su se susrele dvije ekipe koje su u prošlom kolu pisale poraze, domaći Potpičan i gosti iz Velog Vrha. Bila je to njihova prva međusobna utakmica u povijesti, pa su gledatelji s nestrpljenjem očekivali ishod dvoboja. Prvih 20 minuta vidjeli smo međusobno ispitivanje snaga, a onda je Zovko izletio prazno nakon ubacivanja s polovice terena, a takvu grešku iskoristio je Fezić na dodavanje Pamića. Prvi udarac u okvir gola Velog Vrha vidjeli smo nakon pola sata igre, Luka Ilinčić prizemnim je šutom pokušao ugroziti dobro postavljenog Aničića. Samo minutu kasnije velika šansa gostiju, koja bi se u višim ligama vrtila na svim televizijskim kanalima. Žagarić puca iz blizine, a Celić Ricardo igra glavom tamo gdje se drugi ne usude nogom. Drugo poluvrijeme otvorili smo još jednim pogotkom na susretu. Simić polako prerasta u nezamjenjivog igrača zeleno-crnih, pogledajte samo kako se snašao u ovoj situaciji. Isti igrač u 75. minuti mogao je do svog drugog pogotka, no ispriječila se prečka, ostaje 2-0. Najveću šansu u drugom poluvremenu za goste imao je Radola, koji je ušao u 63. minuti, no nije precizno gađao glavom. Točku na i postavio je najbolji igrač susreta, Slađan Simić, iskoristio je kontru i lako prebacio Zovka za konačnih Potpičan 3, Veli Vrh 0. U idućem kolu Potpičan će pun samopouzdanja na svom terenu dočekati Marčanu, dok će Veli Vrh ugostiti Rabac i tako tražiti nove bodove za izlazak iz crnog niza. Vrsar je po dobrom starom običaju ušao u pobjednički niz, kojeg je nastavio protiv Montića u 9. kolu najvišeg ranga županijskog natjecanja. Uzbuđenje pred ovu utakmicu je raslo među domaćim navijačima jer bi pobjedom Montić izašao iz negativnog pritiska zadnjeg mjesta, no Vrsar je još jednom pokazao klasu i zasluženo uzeo 3 boda. Prvi udarac na utakmici i odmah prvi pogodak. Paolo Koraca zatresao je mrežu Montića udarcem s desne strane terena, ništa nije mogao Crljenica na vratima domaće momčadi. Nova šansa Vrsara uslijedila je nakon pola sata igre, pucao je Josip Pavičić, a udarac je prošao tik uz vratnicu. Na 1-1 postavio je Petković 3 minute kasnije iz prekrasnog slobodnog udarca. Igralo se samo 6 minuta i vidjeli smo novi zgoditak. Precizan je u ovoj prilici bio Davide Dekleva nakon greške domaće obrane. Na 1:3 povećao je Josip Pavišić iz penala, a mi nažalost nismo vidjeli kako je do njega i došlo, zato što nije snimljeno. U drugom poluvremenu na 1:4 povećava domaćin autogolom Petra Petkovića u 52. minuti susreta. Mioć je ušao u igru 6 minuta ranije i odmah zabio pogodak.
Crijenica ponovno nemoćan u ovakvoj situaciji, obrana ga je pustila na milost i nemilost. Isti igrač 6 minuta kasnije zabija svoj drugi zgoditak, golu je prethodila školski odigrana akcija Vrsara. Mijoć je mogao i do hat-trika, no nedostajalo ipak preciznosti u ovakvoj situaciji. A do kraja utakmice vidjeli smo i 11-terac za domaćina koji ponovno nije snimljen, no zato je snimljena ova obrana Filipovića koji je ušao u 65. minuti. To je bilo sve od ove utakmice. Montić je upisao 9. poraz u isto toliko utakmica, dok je Vrsar stigao do 4. pobjede u nizu. Iduće kolo domaćin će igrati u Ližnjanu, dok će Vrsar snage ukrstiti sa liderom prvenstva na svom terenu. Jedna od najzanimljivijih utakmica odigrana je u Marčani, gdje je istoimeni domaćin ugostio ponajbolju momčad prvenstva iz Ližnjana. U uvijek uzavreloj atmosferi domaćin je odigrao taktički odličnu utakmicu i tako skočio na 8. mjesto tablice. A mi ćemo dvoboj odmah otvoriti golom domaćina u 11. minuti, kojeg je zabio Birkić, nažalost nije snimljen u cijelosti. Na prvi udarac u okvir gola Marčane čekali smo 25 minuta, igrač Ližnjana Andreja Kolić lijepo se odbacio na desnu stranu i pucao prvi kut brani David Pletikos. Drugi gol na utakmici, a ujedno i drugi gol Birkića, vidjeli smo u 36. minuti na gotovo identičan način kao i onaj prvi, asistenciju ovog puta pišemo Šnuru. Duboko u sudačkoj nadoknadi prvog dijela mrežu je zatresao Edi Ljubas nakon nespretne reakcije domaće obrane koja nije uspjela izbaciti loptu iz svog kaznenog prostora. Drugi dio odmah otvaramo pogotkom, gosti su do izjednačenja stigli preko Kontošića u 52. minuti, ništa tu nije mogla obrana Marčane. Uslijedio je pritisak gostiju, a novu priliku pišemo preko Čudeja u 60. minuti koji trese stativu domaćina. U šansi za hat-trik bio je Birkić 10 minuta kasnije, u situaciji 1-1 ipak kao pobjednik izlazi Percan na vratima plavih. A mi prelazimo odmah na zadnji gol na susretu za 4-2, onaj za 3-2 od strane Radolovića ipak nije snimljen. U ovom je pokušaju Andrija Šnur iskoristio lošu reakciju gostujuće obrane i postavio konačan rezultat. Konačni rezime je druga domaća pobjeda Marčane i treći gostujući poraz Ližnjana. U idućem kolu Crveni će otići u Potpičan, dok će Ližnjanci na svom terenu ugostiti Fenjeraša iz Montića. Dvoboj koji je privukao puno pažnje je utakmica na Kumfinu između Mladosti iz Rovinjskog Sela i Rapca. Domaćin je prošlo kolo uvjerljivo slavio protiv Velog Vrha te tako pokazao kvalitetu i najavio nove dobre predstave ove momčadi, dok je Rabac utakmicu ušao s 3 poraza u nizu. U ovoj utakmici ključnih bilo prvih 15 minuta kada je palo čak 5 pogodaka. Prvi zgoditak vidjeli smo već u 3. minuti, kratka kombinatorika na polovici Rapca koju na najbolji način završava Kastrati udarcem u drugi kut. Na 2-0 povećao je Filip Tijani u 7. minuti utakmice, jedna fantastična duga lopta obrani Mladosti u stilu talijanskih prvoligaša, a onda vidimo još bolji lob koji je prethodio golu. Novi zgoditak ovog sjajnog igrača opisali smo 3 minute kasnije, a gol nažalost nije snimljen. Do drugog pogotka je došao Laurent Kastrati u 13. minuti nakon školski odigrane kontre, ništa tu nije mogao Terzić na vratima Rapca. Kakvu takvu nadu gostima dao je Da Silva prekrasnim pogotkom u 15. minuti i slobodnog udarca. Arno se protegnuo koliko je dugačak i širok, ali nije mogao ništa protiv ove bombe. Mladostaži su blizu pogotka bili u 20. minuti, a lopta je pogodila mrežu, no s vanjske strane. Drugi dio smo otvorili pokušajem Rapca preko Da Silve i slobodnog udarca, ali Arnoš ovog puta spreman na takav pokušaj. Do kraja utakmice upisali smo još 2 pogotka. Dejan Jakeljić povećao je na 5-1 nakon odlično odigrane kontre 3:2. Konačnih Mladost 5, Rabac 2 postavio je De Souza u 80. minuti susreta nakon greške domaće obrane i sjajnog loba.
Momčad Mohameda Ekpokija tako je stigla do druge uzastopne pobjede, a iduće kolo putuje u Vinež kod tamošnje Iskre. Rabac je došao do četvrtog uzastopnog poraza, a iz negativnog niza može izaći već ovog vikenda u utakmici protiv Velog Vrha. Lider je na Fortinu ugostio momčad Zorana Peruška iz Vodnjana i dok je većina favorizirala domaćina koji u ovoj sezoni još nije upisao poraz, upravo zato što juri prema naslovu jesenskog prvaka, te Vodnjanu gostima još nije upisao poraz, ovi sjajni igrači iz Vodnjana pokazali su da svima mogu biti tvrdi orah, te tako najavili nove sjajne predstave u ovom prvenstvu. Utakmicu su bolje otvorili zeleno-žuti, ubacivanje iz prekida, a fantastično reagira Čajo na vratima Vodnjana i čuva svoj gol. Krenuli su potom u napad gosti, ubacivanje na polovicu Istre, a u nastavku akcije obranu piše i Alen Mahmutović. 6 minuta kasnije, ponovno prijete Vodnjanci, Kruškić je odlično primio loptu na 18 metara i pucao, no nedostajalo ipak preciznosti u ovom pokušaju. A pogledajte samo ovu malonogometnu akciju šestestercu Istre i prebacivanje od noge do noge s lijeve na desnu stranu, no odlično reagira Mahmutović i ponovno brani izglednu priliku. Nastavak pritiska Vodnjana pred kraj prvog poluvremena, obrana Istre sjajno čisti, ostaje 0-0. Drugo poluvrijeme bolje otvara domaćin, ali nije bilo dovoljno koncentracije u ovom pokušaju. No zato je koncentriran i precizan bio Marjanović u 56. minuti, koji potpuno sam glavu matira Mahmutovića za 0-1. Selimo na desnu polovicu, priliku za izjednačenje imali su domaćini s ruba kaznenog prostora, Čajo odlično postavljen. I kada ne zabijete takvu šansu, stigne kazna. Ivan Mošnja do pogotka je stigao nakon sjajnog prolaska njegovog suigrača po lijevoj strani terena. Loša reakcija domaće obrane rezultirala je još jednim pogotkom u njihovoj mreži. Marin Sić u solo prodoru poentirao je za konačnih 0-3. Bilo je to sve od ovog dvoboja. Vodnjan je pobjedom došao do 9. mjesta, a u idućem kolu su čeliće svoje snage sa momčadi i sa Vičente. S druge strane, prvi poraz Istre koja je i dalje lider prvenstva, a ovog vikenda igra novu utakmicu u Vrsaru protiv istoimenog domaćina. Derbi kola u okviru 9. utakmice najvišeg ranga županijskog natjecanja odigrali su Smoljanci Sloboda i Štinjan na Suhači. Kapetan domaćina Ivan Furlanić poveo je svoje suigrače u dvoboj protiv Štinjana koji je slavio u zadnje dvije gostujuće utakmice. Ipak domaćin je na svom terenu upisao tek jedan poraz pa se očekivala tvrda i zanimljiva utakmica što smo u konačnici i dobili. Gosti su bolje otvorili dvoboj, Šistov okomitov prodor koji na kraju pada, traži se penal, igra se nastavlja, Jelenić puca, igrač brani, a u nastavku i preočec gađa, trese se prečka, ostaje 0-0. Nastavak utakmice donio još jednu priliku gostiju, Jelenić krade loptu i šalje za Trešnića koji puca tik pored vratnice. Uslijedila je prva šansa domaćina preko Doblanovića, koji je dalekometnim udarcem testirao spremnost Draguna. U 39. minuti vidimo i prekršaj za izravan udarac 11 metara. Teško je iz ovog kuta vidjeti je li bilo kontakta, no zato ga je vidio Josip Budimir. Takvu šansu koristi Matija Mišan, udarac u lijevu stranu, Dragunu desnu, 1-0 vode Smoljanci. Do kraja poluvremena vidjeli smo još jednu priliku domaćina preko Peršića, no Dragun fantastično reagira. Drugi dio na sličan način otvara momčad Drage Kolića. Teo Krajcar vara obranu Štinjana, ali ne uspijeva zatresti mrežu Štinjana. Uslijedila je prilika crveno-crnih. Preočec je upalio turbomotore na desnoj strani terena i tražio pogodak u drugi kut. Odlično brani Tomišić. Igralo se na obje strane, ovog puta Dadić šalje dalekometnu bombu u desni kut gola, Dragun još jednom sjajno brani. Selimo na desnu stranu ove dinamične utakmice, poravnati rezultat mogao je Jelinić koji puca u blok, a kasnije ubacuje Šistov, no Tomišić brani udarac svog suigrača i sprečava autogol. Uslijedile su dvije prilike domaćina, prvo je Matija Mišan izbio sam pred Draguna, spomenuti vratar brani,
Da bi Tomas Dadić uputio udarac nakon ubacivanja sa strane, Dragun još jednom reagira na najbolji način. No zato niti Dragun nije mogao braniti ovaj udarac Floridana, koji u 69. zabija za drugi pogodak na susretu. Tek što su gosti krenuli iz centra, Teo Krajcar poentirao je u drugi kut nakon odličnog dodavanja u prostor, asistenciju pišemo Dadiću. Nadu gostima daje kapetan Šistov u 82. minuti udarcem iz blizine kojeg nije mogao obraniti Tomišić. Do kraja utakmice mogli su crveno-crni i smanjiti rezultat još jednom preko Šistova, no Tomišić hvata loptu. Bilo je to sve od ove utakmice bogate prilikama na obje strane, a deblji kraj izvukli su Štinjanci. Smoljanci će u idućem kolu igrati u Vodnjanu koji je slavio protiv lidera prvenstva, dok će Štinjanci na Fortinu ugostiti raspoloženu momčad Dajle. Druga županijska nogometna liga u Istri ponudila je 7 dvoboja uz tek 2 pobjede gostiju i 1 remi, dok su ostali susreti otišli na stranu domaćina. Spomenimo i kako se susret Istre i Stara i Valdebeka odgodio za 8. studenoga. Arne Peruški pokerom golova pobjedili su Kanfanar u derbiju kola, dok su Vukovi iz Petrovije na svom terenu svladali momčad Purisa sa 2-1. Jedini remi uz po jedan gol na svakoj strani završio je između Vižinade i Momjana, a Peroj nastavlja s odličnim partijama u još jednom derbiju kola, pao je Višnjan s 3-0. Buzet je ugostio Bertuniglu Nova Vas, koja je stigla do treće pobjede uz rezultat 0-2, a još je jedan gost slavio u ovom kolu, Kašteliro Labinci, tako su s 2-1 pobjedili momčad Valbandona. Porazom Višnjana od Peroja, bodovna razlika smanjila se na ovoj tablici na samo 1 bod. No, u utrci je treće plasirana momčad Arne Peruški s jednakim bodovnim razmakom. 2 boda manje ima Kanfanar na 4. mjestu, dok je Petrovija na 5. poziciji sa 14 bodova, odnosno jednim bodom više od Istre i Stara i Vižinade. Valmadon je skupio 12 bodova, Bertonigla Nova Vas 11, dok su po 10 bodova skupili Valdebek i Kašteliro Labinci. Buzet uz 3 pobjede i 6 poraza ima 9 bodova, 2 više od pretposljednjeg Purisa i posljednjeg Momjana. Perojski Vučetić nastavlja tresti protivničke mreže, ovog puta stigao je do 12. pogotka, odnosno 3 više od Banka iz Višnjana i 4 više od kolege Kraljevića i igrača Vižinade Paola Ritoše. Spomenimo i kako se na ovoj tablici našlo dobro staro ime istarskog nogometa, Sandi Križman iz Kanfanara sa 7 golova. Iduće 10. kolo drugog ranga županijskog natjecanja otvorit ćemo utakmicom 10. plasirane ekipe Valdebeka i 11. momčadi prvenstva iz Kašteliro Labinci. Bertonigla će po 4. pobjedu ići protiv Valbandona, dok će lider iz Višnjana na svom terenu dočekati Buzet. Perojci nove bodove traže u susretu s Momjanom, a Puris će na teško gostovanje u Vižinadu kod istoimene momčadi. Kanfanar Sandija Križmana na svom terenu igra protiv Petrovije, a kolo će zatvoriti Istra i Stara i Arne Peruški, između kojih je samo 4 boda razlike. Treći susret, 3 pobjede, 12 golova. To je rezime 8. kola ovog natjecanja. Nogometaši Novigrada ugasili su svaku neizvjesnost oko jesenskog prvaka. Režić i Totić zabili su u 16. i 18. minuti za 2-0 protiv Marušića, a onda su Trogorolić i Bertoša svako po 2 pogotka doveli momčad Matije Magdića do uvjerljive pobjede od 6-0. Minimalnih 1-0 slavile su Livade protiv Mojele, strijelac odluke bio je Bilkić. A u Babićima smo vidjeli veliki preokret. Nesimi i Kozlović donijeli su galebu 0-2 do 39. minute, a onda je Mateo Radin za domaće zabio u 58. i 80. minuti, dok je Štokovac postao junak Babića zbog pogotka u 85. minuti za konačnih 3-2. Novigrad tako ima 17 bodova i 7 utakmica, dok su Babići na drugom mjestu sa 2 boda manje. Marušići drže treću poziciju sa 12 bodova, jednako koliko imaju i Livade na 4. mjestu.
Galeb je petoplasirana momčad prvenstva, Mojela ima 3 boda, dok Grožnjan Oprtalj i dalje lovi prve bodove u prvenstvu. Mateo Radin je pogotkom u ovom kolu došao do 8 golova, a slijede ga Đurđević iz Marušići te Kapular i Prpić iz Novigrada. Spomenimo i kako je Mijatović iz Marušići zabio 5 golova. Posljednja i prva momčad prvenstva otvorit će 9. kolo najnižeg ranga natjecanja u skupini Sjever. Ima li domaćin ikakve šanse vidjet ćemo već ovog vikenda. Galeb će pak na svom terenu ugostiti momčad Mojele koji bježi 6 bodova, dok će iduće kolo zaključiti Livada i Marušići koji imaju jednaki broj bodova, pa možemo reći kako je ovo za njih derbi utakmica. Najniži rang županijskog prvenstva u skupini Jug otvoren je utakmicom Manja Dvorci i Poleta. Majstori nogometa na području općine Sveta Nedelja, Dino Černjul i Nino Mohorović odlučili su pobjednika. U Nedešćini je Sedija zabio za 0-1 u 30. minuti, a Benazić poentirao za 1-1 minutu prije kraja prvog poluvremena. Tada, prije kraja prvog dijela, 11-terac ne realizira Mulavdić, a u 80. gobo donosi Nedešćinanima 2-1. Do kraja utakmice pala su još 3 gola za konačnih 3-3. Cement je nastavio niz pobjeda, golovima Damira Omanovića i Morisa Miskića stigli su do 2-0, a Plominjani su im pak uspjeli zabiti prvi pogodak u sezoni. Napravio to Nino Marčac u posljednjoj minuti. Utakmica Barbana i Galižane, koja je trebala biti odigrana u subotu, odgođena je za 25. studenog 2023. godine. Spomenimo i kako se jučer odigrala zaostala utakmica 5. kola između Poleta i Barbana, a gosti su slavili s minimalnih 0-1. Na prvom je mjestu 100% Cement s 21 bodom, a prvi pratitelji su Raša i Polet na drugom, odnosno trećem mjestu sa 12 bodova. Barban je na četvrtoj poziciji sa 2 boda manje, dok je Plomin zauzeo petu poziciju sa 7 bodova. Sjede jedinstvo u Mladinac i Manje Dvorci sa 5 bodova, Galižana ima 4, dok je Šišan na posljednjoj poziciji sa 3 boda. Mateo Miljković iz Raše nalazi se na prvoj poziciji sa 6 golova, a slijede njegovi klupski kolege Matulja i Muladić. Spomenutom dvojcu pridružio se i Mužul iz Plomina. Sljedeće kolo ovog ranga natjecanja ponudit će nam u Raši susret između istoimenog domaćina i Manja Dvorci. Domaćin je favorit u ovom srazu, no nešto se ipak pita i goste. Derbi kola, barem ako je sudeći po tablici prvenstva, igraju petoplasirani Plomin i šestoplasirani jedinstvo Mladinac. Galižana će s pretposljednjeg mjesta dočekati vodeći Cement, dok će Fenjeraš iz Šišana igrati protiv favoriziranog Barbana.